Od 14 slučajeva nasilja prema starijima od 65 godina prijavi se jedan. Pitanje njihove zaštite stoga postaje jedno od ključnih u društvu koje je iz godine u godinu sve starije. Nasilje nad starijim osobama rijetko prijavljuju same te starije osobe kojima se nasilje događa. Dakle, to je uglavnom dugotrajno, dugogodišnje nasilje koje traje i postaje nekakav uobičajeni obrazac ponašanja nasilnika prema žrtvi. Ministarstvo unutarnjih poslova u prošloj godini je evidentiralo 760 žrtava obiteljskog nasilja nad osobama starijim od 65 godina, većinom ženama. U Policijskoj upravi Brodsko-posavskoj prijavljen je 21 slučaj, a u posljednje tri godine ukupno 72. Prema dostupnim podacima riječ je o značajnom padu, no nisu ga primijetili oni u Centru za socijalnu skrb. Mi imamo negdje od 60 do 70 prijava već sad u prvih 5 mjeseci ove godine, a prema starijim osobama, dakle, 27 prijava već ove godine. Proteklih godina to bi se kretalo do 20, jel tako su bile naše nekakve brojke prijava nasilja od ukupnog broja koji je bio oko 200. Nasilje se očituje u različitim oblicima, pa je uz fizičko često ono psihičko i ekonomsko. Vi ćete često dobiti odgovore od djece da oni nisu u mogućnosti uzdržavati, da imaju svoje članove u obitelji. Iako je sudjelovanje u uzdržavanju njihova zakonska i ustavna obveza, sve to ostavlja teške posljedice na žrtve. Za njih odlazak u sigurnu kuću ili na neko mjesto kod rodbine, kod djece je ponižavajuće. Dakle, oni sami osjećaju određenu krivnju već samim tim što su žrtve. I prema tome te ljude treba ojačati, treba im pružiti podršku. Stoga se prevencija nameće kao strateški izazov za socijalnu politiku. Svaka osoba koja primijeti da je bilo tko žrtva nasilja treba to prijaviti. Dakle, mi svi trebamo osvijestiti sve ove kampanje kad idu i medijske. Dakle, one povećaju jedan broj prijava, odnosno usmjerene su na zaštitu žrtava. Dakle, trebamo što više takvih priloga, što više osvješćivati tu potrebu da žrtve zaštitimo od nasilja, da je to nešto loše što ne treba nitko trpiti. I ne okretati glavu iz tuđeg dvorišta onda kada to nije potrebno.